Astroanaliza za april Astrolog Jovana Milekić Dragi moji ušli smo u mjesec april, jedan od onih obećavajućih mjeseci, opjevan u brojnim pjesama Hvaljen i Voljen, april u Beogradu, jednom prošlo doba ove godine dobija daleko dublje značenje, više nego ikada ovog aprila. Vadit ćemo iz arhive sjećanja, ne samo na prošle aprile, već na sve one mjeseca u kojima se je moglo, pa recimo živjeti. Ne, neće ovo biti lament nad prošlim danima i je još jedna korona story naprotiv. Ovo je početak priče o aprilu 2020. i onome što nas u njemu čeka. Potrudit ću se obećavam da u narednim redovima bude najmanje priče o vrućem krompiru marke korona. Iz tog razloga počet ću i završiti sa informacijom o neugodnom gostu iz Eprovete. Dakle, početak mjeseca je s tim u vezi najkritičniji, već 4. aprila i ulaskom Venere u znak blizanca. Popustit će pritisak jer sam znak blizenca vlada plućima pa i prisustvo benefika Venere ovdje više nego dobrodošlo. Sljedeći značajan moment u borbi sa psihofizičkim terorom je 10. april. Tada Merkur ulazi u znak ovna, a direktan je vladar Venere. Napravimo sada malu digresiju. Naime, Merkur je ušao u znak riba četvrtog drugog a već 17.2. je krenuo retrogradnim hodom kroz ovaj znak. Prisustvo Neptuna je dodatno otežavajuća okolnost. Merkur vlada plućima, u znaku svog pada ukazuje na probleme sa ovim traktom. Također, retrogradno stvari pogoršava, te baš u vrijeme retrogradnog Merkura krajem februara kreće globalno ludilo. Da li trebam napomenuti da je Merkur ovako postavljen, signifikator velikih obmana, laži, grešaka, tko želi shvatit će. Da se vratimo na aktualne momente, već je 10. aprila Merkur ulazi u znak ovna, s bogom obmanama i nijasnoćama. Dispozitor Merkura i Mars u vodoli, pa će mnoge istine isplivati, a naše stanje globalno se popraviti. Poslije mlađaka 23. aprila možemo očekivati opadanje problematike, a do kraja mjeseca osjetniju stabilizaciju prilika. Od mene toliko o temi, a sada da se vratimo na naš april. U ovom mjesecu Mars i Saturn u vodoliji nose izazov strpljenja i trpljenja. Ovaj aspekt prispituje naše ciljeve i planove, kao i opravdanost akcija koje poduzimamo. Na udaru su u prvim danima mjeseca bikovi, lavovi, vodolije, škorpije, prve dekade znaka. Pritisak popušta i za 7. aprila. Samo se ne opirite i sačekajte. Sve će se kockice posložiti. Kvadrat Marsa i Urana je 8. aprila egzaktan i nosi velike sukobe, pucanje kontrole i veliki prasak. Tada na globalu možemo imati probleme sa porastom nasilja, a na mikroplanu sukobe u bračnom i partnerskom životu. Šta ne valja sada definitivno broji svoje posljednje trenutke, pa kome se kako zalomi. Jedno je sigurno, čišćenje će svima biti neophodno. Merkurov ulazak u ovna 10. aprila nam pruža priliku da mnoge stvari koje su prečutane iznesemo, ljubavi saopštimo, poslove osmislimo i pokrenemo. Vrijeme je za istinu, surovu, a ukrepljujuća poput daška proljetnog vjetra. Iskoristite to! Venera 4. aprila ulazi u Blizance i tu ostaje sve do početka augusta. Da dobro ste čuli, čak četiri mjeseca će Venera hoditi znakom komunikacije i interakcije. donesići nam priliku da dijete u nama na ljubav. Zamislite, zaigra i pobjedi, možete misliti da, upravo na tom terenu ćemo vjerovati i dobiti. To još zabranili nisu. Da se osmijehnemo, dopadnemo, budemo i imamo jedni druge. Sada ćemo sve to početi riječju o mišlju. Pokretom i igrom doći do istinske ozbiljnosti. Ne zaboravimo, djeca se igraju svega osim ljubavi. Nju vam bezuslovno daju, ako osjete da treba. Tako ćemo i mi. Trigon koji Venera u blizancima ima sa Marsom u vodolijim će biti aktuelan tokom cijelog mjeseca, pa će le pršavo neobično i nesebično, iznenada biti ljubavi. Ni od kuda, a svuda. Jesmo li spremni za pokret i preokret? Svakako. Pa dragi moji, sretan nam april, pa od maja svojim životima. Brže, ljepše, kvalitetnije. Sretno, astrologi Jovana Milekić, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.